Pozdrav youtuberi, danas ću vam pokazati kako skinuti logmain Hamachi. Idete na vaš pretraživač i u pretragu ukucate logmain Hamachi. Idete na ovo treće, ovo ovdje. Link ću vam ostaviti naravno u deskripciji, kako se ne bi mučili da kucate. I idete na download now, to ovdje. Ja ga neću skidati jer ga već imam i pokazat ću vam kako to izgleda i kako funkcioniše. Onda sad ću ući u Hamachi, logmain Hamachi i evo, to je ovo ovdje, ovo prozorče. I idete ovdje power on i otvorit će vam vaš email. Ako vi to nemate, naravno nećete ga imati kada ga skidate, idete na network, create a new network i napravite vaš account. I kada vam se napravi, to će ovako izgledati, ovdje će vam pisati ime vaše koje ste ukucali i ovdje će biti naravno različita adresa, neće vam biti ista kao moja. I sad evo, ja sam se priključio na jedan server, Minecraft server, to je naravno od mog druga, evo, net, Minecraft PC i sad ja mogu da igram na njegov server, na njegov Minecraft server. A vi možete naravno neki drugi od vašeg druga ili vaš server da pravite preko Hamachija, znači to je besplatno i to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem tutorialu. Pozdrav!